Mjesta u studentskim domovima nedostaje. Krevet više traži se baš u cijeloj zemlji. Prvi rezultati natječaja su tu, a s njima su se pojavili oglasi za ilegalnu preprodaju mjesta. Iako je zabranjena, kazne stroge, studenti zbog cijena najma stanova i dalje biraju taj rizik. Zorana Čičak-Kurić. Prodajem žensko mjesto, treća kategorija. Kupujem muško mjesto, cijena nije bitna. Kupujem sobu na Savi i Iksicu, bilo koja kategorija, hitno. Najjeftiniji i najpoželjniji stambeni kvadrati završili su ondje gdje nikako ne bi smjeli. I ove godine preprodaju se mjesta u studentskim domovima. Viđam po grupama te preprodaje, uglavnom cijene variraju ovisno kategorija, kreću se negdje oko 1000 eura. Oni samo zauzimaju onda drugima mjesto, moglo bi se ipak puno ljudi sa slabim imovinskim statusom smjestiti još u dom. Nitko to ne kupuje. Dom koji ima dovoljno novaca za stan. Dom većinom kupe ljudi koji vide financijski da jednostavno ne mogu izmoći po ovim cijenama u Zagrebu. Problema su svjesni i u studentskom centru, poručuju, preprodaja mjesta je ilegalna i zabranjena. Nekada smo pronalazili te studente koji to prodaju kroz koje kakve papirnate oglasnike, a danas to se preselilo na elektronski medije kao što su društvene mreže i tako dalje. Kontrole se vrše naravno kada počne useljenje u studentske domove tokom cijele akademske godine fizičkim ulaskom u same sobe. Da ilegalnoj preprodaji treba stati na kraj, smatraju i u studentskom zboru. Apeliram na sve studente da to ne rade. Prvo jer će izgubiti dom, a drugo jer su skratili neko mjesto u domu koji se možda ne može snaći i ovisimo to mjesto u domu u nastavku studiranja. Kazna za studente koji su ulovljeni u prekršaju je trajni gubitak prava na smještaj u domu. Imamo jedan trend pada tih broja pronađenih ilegalnih stanara u studentskim domovima, a broj kontrola nikad nije bio veći. Protekle akademske godine obavili smo više od 40 redovitih kontrola u studentskim domovima. Mi smo našli svega 9 prekršitelja. Glavna prednost života u studentskom domu je njegova cijena, koja je i nekoliko puta jeftinija od najma stana. Mjesto u domu je super, iz razloga što je jedno 5 put jeftinije nego stan. Pa nam mjesec dana u stanovi bi bilo oko cijela godina u studentskom domu. Dom se plaća mjesečno zaokružujem neki 50-60 eura, a stan je oko 400-500, sad još većina ne uključuje režije u to, tako da je to stvarno ogromna razlika. Mjesta u domovima nedostaje. Nakon objave rezultata natječaja, samo u Zagrebu bez svojeg je ostalo gotovo 3000 studenata.